Ima ko što još za pitati.
Evo ti ima ovaj u nekako teško se postižu golovi, kako očekiti ovaj, koji je uvijek. Činjenica je da su se završile bez pogodaka, gdje se nas široki je bio najefikasniji, dakle, kako izići, ajde reći iz te malo kogenteske krize. Pa mislim da nema tu neki put, mi radimo sve što smo radili prije, tako da jednostavno neće golovi, ali ima, mislim da će to sve doći. Još nešto, da bi to bilo sve. Sve, hvala lijepo.